Često se susrećemo s izrekom kako prvo valja pomesti vlastito dvorište, pa tek potom gledati tuđe. Ali za kraj dnevnika nismo ostavili dnevno politička prepucavanja, već još jednu priču o snijegu i radosti koju snijeg može donijeti. Sol i lopate u ovom su slučaju zamijenile dječje ruke i podsjetile nas na vedriju stranu života. Spoj entuzijazma i iskustva često urodi velikim stvarima, a Snjegović u dvorištu obitelji Đukić ponosi cijele Retvale. Djeca nas često podsjete koliko život zna biti jednostavan. Pa padao je snijeg, pa sam se malo uzbudila i onda sam i otišla van i napravila Snjegovića. Recimo, je bilo dosta snijega tu u tvom dvorištu da napraviš toliko velikog snješka? Da. Još je i padalo kad sam pravila, pa... Male pomoći sa strane ipak je moralo biti, jer iako se Marta bavi košarkom, kada imaš 9 godina, visina zna biti problem. A koja bi baka odbila pomoći svoje unuci? Kad je došla do visine koje ona može, onda je pozvala mene u pomoć da joj dođe, jer joj pada snijeg okolo. Onda smo to nalupali lopatama lijepo, pa smo onda skidali okolo, onda je ona vatila snijeg. To je sve ovo tu što je bilo snijega, sve je pokupila i onda ga je ona žbukala. Kaže, idemo ga ovako žbukat. Iako ptičice na snješku nisu bile prave, Kasper je spremno oštrio panđe, ali strah od nepoznatog diva u njegovom dvorištu još uvijek ga drži podalje. Moram primijetiti kako Snjegović ima dobre konture. Kako to da stoji ovako uspravno i ta ruka? Tu smo gdje je ruka, tu smo jednu letu metili, letu, onu, odmetle onaj držku. Jel, odmetle smo metli i onda je Marta skupljala snijeg i... Kako je skupla tako komadić, onda je me nabila na to, pa išli smo redom. E onda ona otišla kod mame pa je ukrala šešir i metila šešir gore. Evo, će mama imati sad problema sa vješanjem rublja ili nešto tako? Ne. Toplo se nadamo, jer bi se vjerojatno smrznuo bez šešira na ovim minusima. Ipak Snješku će veći problem predstavljati temperaturni plusevi, ali Marta već ima plan. Dokad bi on mogao izdržati ovako, bez da se... Pa do Uskrsa. Do Uskrsa, ha? Čak do onda. Pa onda ćemo napraviti zeca od slame. Nikola Faleru dobro otvori oči, jer mlade nade već kucaju na vrata.